Dobro večer i dobrodošli u Dnevnik N1. Ja sam Igor Bobić, ovo je Vijest dana. Druga žrtva koronavirusa, 74-godišnjak u Zagrebu, oboljelih 495, 14 na respiratoru. Ministar zdravstva nada se usporavanju trenda. Na neki način ipak smatramo da poduzete mjere daju određene rezultate. Evo što još donosimo u Dnevniku. Nove mjere za vozače kamiona i ribarnice te objekte na tržnicama. Gost Dnevnika, potpredsjednik vlade Davor Božinović. Strategija obrane od virusa. Sve više zemalja širi testiranje. Hrvatska to još razmatra. Švedska živi skoro kao i prije. Trump najavljuje kraj uskoro. Minimalac zatražen za čak 170 tisuća radnika. Nakon što su Narodne novine najavile uskrsnicu 600 kuna, ministar Banožić najavio naputak svim javnim poduzećima da je ne isplaćuju. Oporba i vlast svađaju se oko nadzora onih u samoizolaciji. Jesmo li u izvanrednom stanju ili ne? Druga žrtva koronavirusa u Hrvatskoj je 74-godišnji Zagrepčanin koji je preminuo u klinici za infektivne bolesti dr. Fran Mihaljević. To je jedan od 8 bolesnika koji je bio na respiratoru i u kritičnom je stanju. Do 16 sati zabilježeno je 495 oboljelih, što je 53 više nego prije 24 sata. Izlječenih je 22. U svijetu je 492.250 oboljelih, te 119.732 izlječenih. Preminulih je u Hrvatskoj dvoje, u svijetu 22.180. Kod nas je najviše pacijenata u Zagrebu, 225, slijede Istarska županija s 40 i Krapinsko-Zagorska s 36, Primorsko-Goranska s 35, Splitsko-Dalmatinska s 34, Ličko-Senjska i Vukovarsko-Srijemska županija primjerice imaju jednog oboljelog, dok Požeško-Slavonska i Virovitičko-Podravska županija nemaju ni jedan zabilježeni slučaj. Dobra je vijest da posljednja 4 dana broj oboljelih opada, pa stožer civilne zaštite kaže da je moguće govoriti o tome da uvedene restriktivne mjere daju rezultate. Zbog toga se neke od njih ukidaju ili ublažuju, otvaraju se specijalizirani objekti na tržnicama, ukida se karantena za vozače kamiona. O tome ćemo uskoro s gostom Dnevnika, potpredsjednikom vlade Davorom Božinovićem, prije toga izvještaj Katarine Brečić. U infektivnoj klinici Fran Mihaljević preminula je druga žrtva koronavirusa u Hrvatskoj. Riječ je o bolesniku koji je star 74 godine, koji je iz Zagreba i koji je od ranije onkološki bolesnik. Najteži bolesnici djeca u buduće će se slati u infektivnu kliniku. Trenutno imamo još 8 bolesnika na respiratoru, od toga jedan čeka dokaz, dakle laboratorijski test, ostalih 7 za sada nisu u kritičnom stanju, ali kao što sam jutros rekla, svatko tko je u intenzivnoj i tko je na respiratoru predstavlja teškog bolesnika. U 24 sata broj oboljelih narastao je za 53. Ako tih 53 bolesnika kompariramo sa jučerašnjim povećanjem koje je bilo 63 ili prekjučerašnjim povećanjem koje je iznosilo 69 bolesnika ili onim povećanjem još od dan ranije koje je iznosilo 71 bolesnika, na neki način ipak smatramo da poduzete mjere daju određene rezultate. Do sad je testirano više od 4000 ljudi, jučer veći broj gotovo 600. Ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo pojačano želi testirati zdravstvene djelatnike. U ovom trenutku dnevni kapacitet testiranja je više od 1000 dnevno. Nama u petak stiže novi kontingent reagencija, dakle mi normalno nastavljamo sa radom i testirat ćemo koliko god treba. 34 zdravstvena djelatnika su pozitivna, njih 546 je u samoizolaciji, no to nije alarmantno, tvrdi stožer. U Vinogradskoj bolnici troje pozitivnih liječnika, no dobra je vijest da 30 testiranih i pacijenata i liječnika ima negativan nalaz. Ipak njihovih 214 djelatnika ostaje u samoizolaciji. 214 ljudi zvuči puno, međutim ova ustanova ima gotovo 4000 zaposlenih.
tako da od toga je 3/4 su liječnici i medicinske sestre. Mi to još uvijek možemo kompenzirati. Zaraza je došla i u specijalnu bolnicu za ortopediju u Biogradu, pa je lokalni stožer krenuo razmatrati proglašenje karantene kao u Murteru i Betini. No nacionalni kaže ne. Većina ljudi koji su bili kontakti, ova dva oboljela liječnika, žive izvan Biograda, svega 12 žive u Biogradu, pa u ovom trenutku karantena ne bi imala smisla. Obolio je uredski zaposlenik Croatia Airlinesa, ali i dva policajca. 90 policajaca je u samoizolaciji. Oni su uz zdravstvene djelatnike najviše u kontaktu s građanima, pa tako i dalje provjeravaju zabranu napuštanja prebivališta. Provjeravaju i kršenje samoizolacije. U 12 dana otkriveno je 727 osoba. Donesene su i prve odluke o ublažavanju mjera. Vozači kamiona više ne moraju posebnu karantenu, već samo izolaciju, a i otvaraju se specijalizirane trgovine u sklopu tržnica. Ne želimo da ekonomija stane, da gospodarstvo stane, međutim, naravno, pod uvjetom da svi poštuju one mjere koje su propisane. Državni inspektorat nije registrirao trgovine koje ne poštuju mjere zaštite, ali ima sumnju da ih je 28 podiglo cijene unatoč zabrani vlade. Premijerova poruka na sve što se događa je: ovo je kriza bez presedana. Danas je prema nekim procjenama 2 milijarde ljudi na svijetu u režimu ograničenog kretanja, što se zaista nikada nije dogodilo, samo da razumijemo razmjere ovoga problema. I kao da sve to nije dovoljno, Crveni križ registrirao je lažne volontere koji od starijih uzimaju novac za kupovinu hrane. Katarina Brečić, N1 Zagreb. A kao što sam najavio, idemo sada do sjedišta Ministarstva unutarnjih poslova, gdje nas čeka potpredsjednik vlade, ministar unutarnjih poslova i zapravo šef stožera civilne zaštite. Dobro večer, dobrodošli gospodine Božinović u naš program. Evo za početak recite nam odmah, ima li kakve promjene u odnosu na press konferenciju u 16 sati? Koje su posljednje informacije kojima raspolažete? Pa nema nikakvih promjena. Ono što smo čuli na press konferenciji je zadnje što imamo službeno. Dakle, sutra se vidimo u 9 sati i sa najsvježijim informacijama. Dobro, osvrnimo se onda na ono što ste najavili na toj istoj press konferenciji, a tiče se određenih mjera. Rekli ste da neke odluke imate potpisati ili ste ih tek potpisali, a odnose se na rad objekata na tržnicama i vozača kamiona. Da, što se tiče vozača kamiona, dakle to su hrvatski vozači i stranci, ali koji su registrirani za hrvatske firme. Oni su do sad, kad je krenuo onaj val povrataka i veliko kretanja na relaciji Italija, Slovenija, zapravo kad su granice europskih zemalja još uvijek bile otvorene, mi smo uveli tu mjeru. Tako da svi vozači kamiona, svi hrvatski vozači kamiona trebaju ići prvo u samoizolaciju, kasnije u karantenu, što je značilo da kad dođe sljedeća šihta da moraju voziti, da mogu izaći naravno iz karantene. Međutim, sad mislimo da je epidemiološka situacija takva da im možemo omogućiti kućnu samoizolaciju za to vrijeme, čime će postići malo veću mobilnost, ali ono što molim njih, ta mjera znači da moraju biti dodatno oprezni zbog vlastitih ukućana, zbog vlastite djece, supruga, djedova, baki, moraju biti vrlo odgovorni kako ne bi, ukoliko nose sobom virus COVID-19, prenijeli na svoje ukućane, jer oni su, bez obzira što u principu ne izlaze iz svojih kabina, ipak potencijalni prenosioci ove bolesti. Dakle, oni od, već je ta mjera na snazi, od večeras, oni sad mogu raditi svoj posao i od kuće, međutim, ponavljam, uz stroge mjere pridržavanja samoizolacije. Recite nam što je s ovom mjerom koja se tiče objekata na tržnicama, na što se odnosi i kad stupa na snagu? Pa ona se odnosi, nju još uvijek, ja sam danas kontaktirao
predsjednika udruge gradova, moramo još i sa predsjednicima, odnosno predsjednikom udruge općina. Ono što je bitno kod ove mjere, dakle tržnice su tradicionalno mjesto gdje se ljudi okupljaju, a nama je cilj da se ljudi što manje okupljaju u ovom razdoblju. Međutim, procijenili smo nakon zatvaranja svih objekata na tržnicama da možemo otvoriti specijalizirane dućane za, ne znam, koji prodaju mlijeko, koji prodaju meso, ribarnice, oni koji prodaju jaja, dakle sve ono što je bitno da pomognemo i hrvatsku poljoprivredu. Međutim, tu u kontaktu sa udrugama gradova i općina, a naravno sa lokalnim stožerima civilne zaštite, želimo uspostaviti vrlo striktan, vrlo strogi režim kako to opet ne bi postalo mjesto okupljanja. Dakle, uz ograničen broj ljudi koji mogu u jednom trenutku ući u te prostore, obaviti kupovinu i otići i ostaviti mjesto za druge. Dakle, s jedne strane, ekonomski mislim da je to opravdana mjera, epidemiološki to može biti stanovit rizik i ovisit će o tome kako tko poštuje tu mjeru, koliko će ona biti na snazi. Dobro, a kad bi stupila na snagu, to je već od sutra ili? Pa sutra tijekom dana ćemo mi to objaviti, ali ponavljam, za nju su potrebne ozbiljne protuepidemijske pripreme. Dobro, vidjet ćemo te detalje sutra, ali što te obje mjere znače? Do sad smo navikli gledati samo sužavanje zapravo i kretanja i djelatnosti nekakvih, a ovo je sada na neki način, sami ste rekli, liberalizacija. Znači li to da smo u točki u kojoj relativno dobro stojimo? Pa dobro, po ovim izvješćima, odnosno informacijama koje dolaze, mi možemo reći da uspijevamo držati tu nekakvu, taj rast pod kontrolom. Dakle, rast broja oboljelih je nešto što smo sigurno predvidjeli. Međutim, ne smijemo se opuštati. S druge strane, moramo očuvati i ekonomsku bazu društva. Kao što možete pročitati i preporuke i Svjetske zdravstvene organizacije, dakle mjere izolacije, karantene da, ali one nisu jedine. Zapravo najveća je mudrost pronaći taj održivi balans između mjera koje ograničavaju kretanje ljudi, koje ograničavaju socijalne kontakte, a s druge strane omogućiti da život, koliko je to moguće u ovim vremenima, u ovakvoj situaciji, ide dalje. Kad već spominjate preporuke Svjetske zdravstvene organizacije, oni neprestano ponavljaju kako treba što više ljudi testirati kako bi se izolirali oni bolesni. Mi imamo u Hrvatskoj jednu strategiju, do neke mjere su je države i u okruženju, a i dalje promijenile. Je li to znači da se i kod nas u tom smislu mijenja strategija? Čuo sam doktoricu Markotić, kaže sada će moguće i na sveučilištima se raditi testovi. Dakle, širi se ta baza za testiranje, pa onda moguće bude i više testova. Pa vidite, mislim da prvo to nije pitanje za mene. Profesorica Markotić pa i primarius Capak i ministar Beroš su više puta o tome govorili. Ja mogu ponoviti ono što sam ja razumio iz toga i mislim da je to jedna mjera koja je opravdana, koja je logična, jer vi, ukoliko biste htjeli imati potpunu sliku stanja sa koronavirusom, vi bi možda dva puta dnevno morali cijelu populaciju testirati, jer ono što vam je nalaz ujutro ne mora značiti da će vam biti nalaz poslije podne. Dakle, ide se ciljano, ide se sa, kad se nešto potvrdi, sa mrežama kontakata. Hrvatsko javno zdravstvo ima dugu tradiciju, ja imam puno povjerenje u to što rade naši epidemiolozi.
I evo, možemo se samo nadati da ćemo ovu situaciju i dalje držati u onoj mjeri u kojoj je to maksimalno moguće pod kontrolom. Jedna od zadnjih mjera koja je dosta žestoko odjeknula je bilo uvođenje propusnica, odnosno zabrana kretanja izvan mjesta prebivališta i boravišta. Je li se tu situacija normalizirala i s izdavanjem propusnica, gdje se one zaprimaju, s terena dolaze informacije, primjerice Osječki stožer kaže da su ceste sa susjednom Virovitičko-podravskom županijom blokirane doslovno i za hitnu pomoć. Kako to ide? To ne bi trebao biti slučaj, međutim ono što je načelo, a to je što manje kretanja, što manje tih načina interakcije, migracija između gradova, jer sve to može biti još veće opterećenje za zdravstveni sustav diljem Hrvatske. Dakle, mi pokušavamo s jedne strane to demotivirati i kroz izdavanje propusnica, a s druge strane naravno da onaj dio koji je bitan, a to su sve žurne službe, to je opskrba, to je ako hoćete međunarodni transport roba, to mora ići. Dakle, sa svim ovim mjerama mi želimo smanjiti broj kontakata, potpuno svjesni da je to nemoguće u potpunosti napraviti, ali evo, mi smo sa našim mjerama krenuli dosta rano i ja se tu ne usudim prognozirati, međutim za sad se pokazuje da one su imale i još uvijek imaju opravdanje. Znači li to da isključujete postroženje, odnosno još neke dodatne, ili je to uvijek na stolu? Pa znate, onaj prvi dan kad smo krenuli sa radom stožera, mi smo rekli da je stožer od tog trenutka u permanentnom zasjedanju, a to znači u permanentnom promišljanju što se događa oko nas, što se događa u Hrvatskoj, kako spasiti što je moguće više ljudi, kako zaštititi zdravstveni sustav i kako život pustiti da ide koliko je to u ovim uvjetima moguće normalno. To znači da pratite situaciju, ali da je opcija i liberalizacija i restriktivnije mjere, ili? Pa to smo više puta kazali i osobno sam više puta kazao da je zapravo sve ovdje, naravno svaka odluka se bazira na struci, to prije svega na epidemiološkoj struci i drugim strukama, primjerice infektološkom. Međutim, preporuke su jedno, odluke stožera su drugo, a treće je koliko će svi građani slijediti te upute. Ono što možemo vidjeti posljednjih dana, to je da ta svijest, kolektivna svijest građana o potrebi da zaštite sebe i sve svoje i sve druge ljude u Hrvatskoj je na sve i višoj razini. Što je ona na višoj razini, to je manja potreba da se uvode striktne mjere. Pričali smo posljednjih dana, nažalost, zbog potresa u Zagrebu, pa i ove promjene vremena, hladnog vala koji je došao u Hrvatsku, koliko je to vezano uz ostanak građana po kućama, što opet ima svoje reperkusije na samo širenje virusa, jer znamo da u zatvorenim prostorima je i do neke veće opasnosti moguće da dođe. Sutra, preksutra, najavljuju se opet topli dan i temperatura više za 15 stupnjeva. Hoće li građani poslušati, neće sad svi masovno izaći nakon ovih par dana van? Ja se zahvaljujem i vama na tom pitanju, jer pokazuje da i vi brinete i razmišljate unaprijed. Zahvaljujem se građanima koji slijede upute. Mi nastojimo biti korak dva ispred onoga što se događa. Naravno, nismo mogli biti korak, ni pola koraka ispred potresa, ali smo napravili sve da se građani čim prije zbrinu, da se maknu sa ulica gdje su refleksno izašli, gdje su refleksno počeli napuštati Zagreb. To je jedna psihološki potpuno očekivana reakcija. I već tada smo
izdali posebne upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koje su dostupne i na koronavirus.hr i na web sajtu Stožera civilne zaštite, posebne upute za ponašanje u ovoj situaciji kad smo suočeni sa epidemijom u stanovima, u kućama. Sigurno da ćemo na vrijeme ukazati građanima što sad znači naglo zatopljenje, ali ono što i sad mogu kazati, osnovno pravilo ostaje isto, a ono je ostanite doma. Dobro, i recite nam još na kraju, osim dakle ove epidemiološke situacije, svih mjera koje se provode, ne bi li se suzbila epidemija koronavirusa, je pitanje i organizacije posebice zdravstvenog sustava. Proteklih dana dosta se govori o toj zaštitnoj opremi. Imamo li je trenutačno dovoljno i za koliko je dugo imamo? Dolaze recimo informacije iz Slovenije da oni za doslovno tjedan dana još imaju svojih zaliha u te svrhe. Pa vi ste čuli i doktoricu Maju Grba-Bujević danas na preskonferenciji. Činjenica je da je u ovom trenutku mi govorimo o globalnoj pandemiji, a to znači i o globalnoj potrebi za zaštitnim materijalom. Svi se snalazimo, na dnevnoj bazi se snalazimo, kod nas je za taj posao nadležno Ministarstvo gospodarstva, kolege iz robnih rezervi i to je posao koji se odvija 24 sata na dan kako bi se što više tog materijala rezerviralo tamo gdje se on u ovom trenutku najviše proizvodi, to je Kina, ali se koriste i svi drugi alternativni pravci, mogućnosti nabave i radimo ono što rade i druge države u ovoj situaciji. Da, koliko je dugo mi imamo? Pa čujte, mi radimo sve da je imamo u onoj mjeri u kojoj je ona najpotrebnija. Najpotrebnija je prije svega zdravstvenom osoblju. Dakle, cijeli ovaj splet aktivnosti koje se rade, to je da se smanji broj oboljelih kako ne bi došao pritisak na zdravstvene institucije, odnosno na bolničke institucije, na bolnice, na vidjeli ste da imamo spremnu i klinički centar u Dubravi i popratni objekt koji je izgradila Hrvatska vojska i arenu Zagreb. Dakle, sve je to naša preventivna akcija kako bi sačuvali prije svega zdravstveno osoblje i dovoljan broj i respiratora i svega što može u ovoj situaciji pomoći da ne bi tu doživjeli kolaps. Dakle, osnovno je zaštititi ljude da ne bi izvršili takav pritisak na zdravstveni sustav koji on više ne bi mogao podnijeti. Zato je bitno da se ostane doma, zato je bitno da se ljudi čuvaju, da vode računa o osobnoj higijeni, o socijalnoj distanciji, jer ukoliko se zaraze, to je još jedan pacijent više. A vi ćete se pobrinuti da ovoga bude u sustavu dovoljno? Svi na tome radimo, cijela vlada, kažem i Ministarstvo gospodarstva, na tome radi i svi kanali koji se mogu koristiti, u ovom trenutku se koriste i koristit će se. Dobro, potpredsjedniče Božinović, hvala vam lijepa što ste bili gost Dnevnika N1. Hvala vama. Gledate Dnevnik N1, ostanite s nama jer u nastavku emisije donosimo. Strategije obrane od virusa, sve više zemalja širi testiranje. Hrvatska to još razmatra, Švedska živi skoro kao i prije. Trump najavljuje kraj uskoro. Prva žrtva koronavirusa bio je poznati istarski ugostitelj iz Brtonigle koji je preminuo 18. ožujka, za kojeg je potvrđeno da je bio zaražen, ali obdukcijski nalaz bio je gotov tek jučer.
Zbog sumnje obitelji na postupanje nadležnih na teren je izašla zdravstvena inspekcija, a čitava obitelj preminulog je u samoizolaciji, dok su supruga i sin hospitalizirani. Konoba u Brtonigli zatvorena je već danima. Njezin je vlasnik Nino Krnjus i službeno prva žrtva koronavirusa. Njegova supruga i sin bore se s upalom pluća u pulskoj bolnici. Snaha je u izolaciji čula rezultat autopsije. Žalosno da smo mi doznali kako da je umro od tog virusa preko televizije, da niko nije obavijestio familiju prije nego što je javnost. Sve to je malo ružno, evo. Puno je ružnoga vezana uz i onako dovoljno ružne trenutke. Obitelj je od početka tvrdila da je zakazao zdravstveni sustav. Sad ja neću kriviti ni liječničku službu, ni nikoga i ne želim nikoga sad prozivati, ali moje mišljenje je da je možda trebalo malo prije to sve reagirati i ne pustiti da on čeka, pogotovo ako ima 70 godina, pogotovo ako ima temperaturu. Ministar Beroš tvrdi da je odmah poslao svoju inspekciju u Brtoniglu, pokrenuo istragu. Ono što je meni u ovom trenutku poznato, da klinička slika nije bila jača, da je dežurni epidemiolog preporučio hospitalizaciju, čak i pozvao sanitetski prijevoz, međutim na intervenciju obitelji koja je smatrala da u tom trenutku nije potrebno, storniran je taj sanitetski prijevoz. Što je doista rekla obitelj liječnicima u tim kritičnim trenucima? Je li baš izričito odbila hospitalizaciju ili su se ipak nečekali, čekali, a onda je bilo kasno? Mislim da ćemo morati prvo sagledati sve elemente navedenog događaja, pa onda donositi određene odluke. Dakle, prema mojoj informaciji u ovom trenutku nije se radilo o težoj kliničkoj slici, iako je preporučena hospitalizacija u zdravstvenoj ustanovi. Pusta je mala Brtonigla, to novo žarište bolesti. Na 800 stanovnika, 8 oboljelih. I načelnika općine pronašli smo u bolnici. Kako se to sve desilo, bi rekao onako nekako malo na brzinu i ljudi možda nisu ni to očekivali, ali evo sigurno da je malo straha ili kako reći, dodatno sigurno opreza unijelo u svim našim stanovnicima. On sam je relativno dobro, kaže, nema više temperature. Tko zna što ga čeka kad se vrati u svoje lijepo mjesto. Ranko Stojanac, N1, Brtonigla. Pola milijuna ljudi u svijetu je zaraženo koronavirusom. Pola toga broja je u Europi. Otkad je izbila pandemija, odnijela je u 182 zemlje ukupno oko 22.000 života, a 106.000 se smatra izliječenima. Italija je najpogođenija zemlja po broju umrlih s više od 7.500 smrtnih slučajeva. Slijedi Španjolska, Kina, Iran pa Francuska, u kojoj je od koronavirusa umrlo oko 1.330 ljudi. Nakon 4 pozitivna dana u Italiji je ponovno došlo do pogoršanja stanja, umrle su 662 osobe i raste broj novo oboljelih. Broj zaraženih i umrlih raste i u Njemačkoj, ali i u SAD-u, koji čini se postaje žarište. Možda su oklijevali u početku, ali gotovo sve europske zemlje posljednjih dana donose razne restriktivne mjere u borbi protiv koronavirusa. Povećava se broj testiranja, zatvaraju se restorani, granice, zabranjuju izlasci iz gradova, uvode policijski satovi. Sve su to mjere po uzoru na Kinu, za kojima poseže većina zemalja. No ne i sve. Više u priči Vanje Kranic. Hrvatska testira samo bliže kontakte zaraženih koji su razvili simptome ili određene sumnjive slučajeve. Ostale je nadzire, a sve to prate i restriktivne mjere. Je da bi bili potpuno sigurni, trebali bi vršiti ispitivanje čitavog hrvatskog pučanstva 2 puta dnevno. Znači, teško je zamisliti da ikoji zdravstveni sustav, ikoja država može testirati u tolikoj mjeri da bi otklonili sve ove mogućnosti. Ali to je, dakle, naš načelni stav. I dok brojne države povećavaju broj testiranja, stožer danima objašnjava da nisu testiranja ta koja će suzbiti bolest. No Alemka Markotić, koja najavljuje veći broj laboratorija, na kritike je poručila i da će uskoro postaviti konkretna pitanja kolegama kako bi oni dali svoje ideje. Molit ćemo konkretne odgovore u datim okolnostima i u predviđenim okolnostima koje se mogu dogoditi, kako
kolege predlažu testiranja. Pri tome će doista biti od iznimne pomoći ako ipak to budu kolege koje su do sad u životu postavljale dijagnostiku infektivnih bolesti, razvijale i testirale u epidemiji. Ovo je grafikon usporedbe stanja u Hrvatskoj, Italiji, Njemačkoj i Francuskoj kojeg je na vladi predstavio ministar. Hrvatska jedva da se na njemu vidi. Prvi je slučaj ovdje detektiran prije mjesec dana. Broj zaraženih je još ispod 500. Na respiratoru ih je 3%. Dvoje je preminulo, 22 je izlječenih. Zabrana napuštanja gradova i ostala ograničenja mjere su za kojima se po uzoru na Kinu ili Singapur povela i Hrvatska. Za ovakve mjere restrikcije u demokratskim društvima nije lako donijeti političarima, no međutim ja mislim da je sada Europa cijela, odnosno velika većina, shvatila da mjere samoizolacije i smanjenje socijalnog kontakta među građanima može usporiti bolest. Toj se strategiji na posljedku priklonila i Velika Britanija koja je na početku išla na stvaranje kolektivnog imuniteta. No iako je preporučila ljudima da rade od kuće i drže distancu te srednjim školama da održavaju nastavu online, Švedska je trenutačno jedna od rijetkih država u kojoj rade restorani i osnovne škole, iako imaju više od 2600 zaraženih i 46 umrlih. Politika u Švedskoj sluša eksperte. Jednostavno slušamo ljude koji se dugo vremena bavio ovim pitanjima i tako je, misli, švedska politika najpametniji pristup ovoj situaciji. Mislite da sve druge zemlje onda pretjeruju? Pa ja mislim da naravno da svaka država treba postupati po svom kontekstu i ovo je švedski kontekst. Usamljeni su u tome, iako bi se vjerojatno takav stav epidemiologa svidio američkom predsjedniku Trumpu. Tamo broj zaraženih rapidno raste, više od pola država ozbiljno je ograničio aktivnosti građana, no predsjednik želi normalizirati stanje do Uskrsa. Naša zemlja ne govori, hej, ajmo sve zatvoriti na 2 godine. Ne možemo to, to nije naša zemlja. Postoje dijelovi koji su jako malo pogođeni ovime, s druge strane neki su jako pogođeni. Velike su razlike, no ja bih rekao da do Uskrsa ili malo prije bismo mogli imati neke preporuke. Ova se zemlja želi vratiti na posao. Ulasci u razne vrste karantena trebale bi usporiti bolest, što podržavaju znanstvenici, a neki poput Igora Rudana, koji jučer videolinkom sudjelovao na sjednici vladina Znanstvenog savjeta za borbu protiv koronavirusa, objašnjava i kako države trebaju iz obrane krenuti u napad, na što poziva i Svjetska zdravstvena agencija. Ističe strategiju nazvanu Čekić i Ples, pri čemu je Čekić intenzivna i nepreduga karantena, a Ples suživot s virusom. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Hrvatska za sada nije otišla kompletno u karantenu, ali jest jedan njezin dio, a to je otok Murter, točnije polovica otoka Murtera, gdje je 8 zaraženih. Idemo sada uživo do blokade, upravo u to područje otoka gdje nas čeka načelnik općine Tisno, Ivan Klarin. Dobro večer, dobrodošli gospodine Klarin. Za početak recite nam kakva je situacija kod vas na otoku, znači uključujući vašu i onu susjednu općinu. Dobar večer s otoka Murtera. Dakle, pola otoka je u karanteni. Otok ima 2500 stanovnika. Mjesta Murter i Betina su u karanteni, a Tisno i Jezera od prekjučer u 8 sati nisu u karanteni. Znači, rigoroznije mjere se provode za mjesta Betina i Murter na ovom punktu gdje se mi sad trenutno nalazimo. Pridržavaju li se toga ljudi u ovih nešto više od 24 sata od kad je ta karantena proglašena? Mogu li jedni bez drugih, kao što su navikli, da promijenio im se život bitno? Pa mislim, jako je teško svima u svijetu, u Hrvatskoj, a kamoli kad dobijete ovo, kad jedan mali otok presječete na pola i jednostavno mjesta i sve institucije koje su funkcionirale sada su na pola presječeni, to jest ova blokada im onemogućava kretanje. Svi oni koji imaju prebivalište mogu se vratiti u Murter i u Betinu, ali više ne mogu natrag. To je jedna otežavajuća situacija, usudio bih se reći i psihološki, ali ona je donesena u najboljoj vjeri od Nacionalnog stožera civilne zaštite na preporuku našeg županijskog i vjerujem da će ona polučiti rezultate, to jest da se bolest iz mini epicentra s otoka Murtera u mjestu Murter gdje imamo 7 zaraženih da se ne širi COVID-19 dalje. Dakle, mislim da su ljudi shvatili da su to mjere prevencije i da ih svi poštuju. Prvi dan smo imali
određenih problema na ovom punktu, ali evo danas je već puno bolje i mislim da su ljudi shvatili ozbiljnost situacije i da je ovo najbolji mogući način da se prijenos virusa zaustavi u što kraćem roku. Pretpostavljam da ste u kontaktu tamo s ljudima pa i s kolegom načelnikom. Kako to zapravo izgleda, ta karantena u kojoj se oni nalaze? Što smiju, što ne? Pa ne smiju dosta toga. Dakle, mjesto Murter i općina Murter i mjesto Betina koje je u sastavu naše općine Tisno, oni imaju ograničen izlazak iz svojih kuća, više nego mi ostali. Mogu do trgovine i do ljekarne, a što se tiče ovog punkta gdje se sad nalazimo, dakle on je propusan isključivo za kamione dostave, dakle za trgovine i za ljekarnu. Za ništa više nije moguće, dakle, preko njega prenijeti. Ono što građani, to jest potrebe koje imaju, obavljaju se tako da netko s jedne strane dođe tu, netko s druge strane to preuzme i zapravo tako već dva dana funkcionira otok Murter. Dakle, tako je u karanteni, ali u međuvremenu i kod vas, kao i ostalim dijelovima Hrvatske, stupila na snagu ova odredba o zabrani napuštanja mjesta prebivališta i boravišta. Kako to funkcionira? Kako ide s tim propusnicama na terenu? Pa ja bih se usudio reći da je to dobro. Dakle, da imali smo prvi dan problema, što je logično. Ljudi se nisu snalazili. Sada imamo situaciju da pitaju za sve i svašta, no lokalne samouprave moraju procijeniti da je to isto jedna mjera prevencije i da nije dobro izdavati te propusnice masovno. Mi, dakle, direktno stožeri civilne zaštite općine i grada, u ovom slučaju općine Tisno, procijenimo stvarno što je nužno i te propusnice izdajemo. Ono što ima ili što radi i dalje na polovini otoka Murtera, a ljudi bi htjeli ići u neki drugi grad u Šibensko-kninskoj županiji, zato im uskratimo propusnice. Dobro, i recite nam još na kraju, sad se svi borimo protiv tog koronavirusa, ali jednom kad sve ovo prođe, treba će se nastaviti život. Turizam je ono glavno s čim se kod vas ljudi bave uz ove mjere koje vidite s državne razine. Što je ono što vi kao općina pokušavate napraviti da se onda neka ekonomska aktivnost i život ljudi nastavi nekim normalnim tijekom? Ja bih se usudio kazati da je zdravstvena situacija dosta izazovna, imamo nešto novo i teška, a da će gospodarska biti još gora, prvenstveno za Hrvatsku. Dakle, turizam je trenutno na nogama, pred sezonu smo prekrižili, pitanje je što će biti sa glavnom sezonom, sa 7. i 8. mjesecom. Mi već imamo val otpuštanja u našim malim obrtima i tvrtkama na području otoka Murtera. Nismo mi izolirani slučaj, to je tako i dalje. Što se tiče mjera jedinica lokalne samouprave, mi tu raspolažemo sa komunalnom naknadom i sa porezom na javne površine. Oni se direktno tiču ugostitelja, malih hoteljera i kampera. Međutim, to definitivno nije dovoljno. Mislim da Vlada Republike Hrvatske mora donijeti puno ozbiljnije mjere, pogotovo za spas turizma. Turizam je 20% BDP-a Republike Hrvatske i mislim da, naravno, da će ga Dalmacija i Jadranska regija osjetiti najviše, ali neće biti pošteđeni ostatak Republike Hrvatske. Sad ćemo u nastavku emisije nešto više o tome. Postoje neke najave da se već priprema drugi val. Hvala načelniku općine Tisno Ivanu Klarinu. Hvala vama. Ostanite s nama u nastavku emisije Još donosimo. Oporba i vlast svađaju se oko nadzora onih u samoizolaciji. Jesmo li u izvanrednom stanju ili ne? Vlada je donijela set mjera kako bi pomogla gospodarstvu koje će teško preživjeti epidemiju koronavirusa. Glavni cilj je očuvanje radnih mjesta i likvidnost. No, brojne su kritike poslodavaca kako te mjere nisu dovoljne, a vlada je najavila da rade i na novom paketu mjera već sljedeći tjedan. Sve se više traži štednja i solidarnost i u javnom sektoru. Uvedene mjere za pomoć gospodarstvu stradalom zbog epidemije koronavirusa tek su početak, poručuje na sjednici vlade sam premijer. Vlada će izraditi i drugi paket mjera već idućega tjedna. Na tome radimo, konzultiramo se
i među resorima i nastojimo dati primjeren odgovor na do sada neviđenu situaciju s kojom se suočava i svijet i Europa, a i Hrvatska. U prva četiri dana zaprimljeno je preko 8800 zahtjeva za odgodu plaćanja poreznih davanja. A ministar financija je poručio i da oni s poreznim dugom većim od 200 kuna nisu automatski diskvalificirani od primjene te mjere. Takvi imaju na raspolaganju upravni ugovor po postojećem zakonu. Dakle, obročna otplata do 24 mjeseca kao upravni ugovor, uredne platiše i po upravnom ugovoru, uredni platiše i po predstečajnim nagodbama i nekim drugim stvarima se kvalificiraju. Biće potrebno dosta novca kojeg će se teško uprihoditi, pa ministar Marić već razmišlja i o zaduživanju. Da, o svemu razmišljamo, pa tako i o razmjerima krize, a tako i o svemu dalje od toga. Odnosno, vezano uz to, ja sam već par puta rekao, pa ću ponoviti sada, u ovim okolnostima varijabla proračunskog rezultata, fiskalne politike, deficit, ove ili one visine nije prioritetna i primarna. Treba osigurati likvidnost i funkcioniranje gospodarstva i društva. Brojni poslodavci su se već prijavili i za mjeru isplate minimalca. Međutim, ono što definitivno raduje kao činjenica, to je da su jučer već počele prve isplate. Dakle, u ponedjeljak su mjere krenule u provođenje, odnosno na snagu. Jučer smo već imali nekakva prva sredstva, istina simbolična, doznačene na račune onih koji su se prijavili. Cijeli administrativni posao je obrađen u dva dana. I dok se dobar dio privatnog sektora bori za opstanak, mnoga je začudila vijest da će državna tvrtka Narodne novine isplatiti svojim djelatnicima uskrsnice. To ne podržavaju ni saborski zastupnici. Prije svega osobno, ja mogu kazati jer to nismo o tome raspravljali u klubu, osobni stav mislim da nije dobra poruka. Kao da žive na Marsu i ništa se ne dešava, oni lijepo tamo žive i njihov svijet ide dalje. U ovom trenutku svi ljudi koji su zaposleni i u javnoj i u državnoj upravi trebaju znati da se dijela onoga što imaju trebaju odreći. Ako žele da ovo društvo nastavi funkcionirati, ako žele da gospodarstvo se vrati i da stane na svoje noge. A i Ministarstvo državne imovine šalje poruku državnim poduzećima da ne isplaćuju uskrsnice. U komunikaciji sa svim trgovačkim društvima koje se nalaze na popisu od strateškog interesa za Republiku Hrvatsku, govorimo o 39 društava, jedna od uputa će upravo se odnosi na vaše pitanje, znači o tome što je, se odnosi sa uskrsnicama i ne samo tim, nego sa svim ostalim stranama, svim ostalim stavkama koje se nalaze na rashodnoj strani trgovačkih društva u trenutku. Tražit ćete da se ne isplaćuju uskrsnice. To će biti poruka. Također, Ministarstvo državne imovine donijelo je odluku o tromjesečnoj odgodi plaćanja zakupnina za nekretnine u državnom vlasništvu, a priprema se i novi paket mjera. A Upravno vijeće HANFA zabranilo isplatu dividendi osiguravajućim društvima kako bi se zaštitila stabilnost sustava. To je oko 4 milijarde kuna zadržane dobiti u bilancama društva za osiguranje koje će biti zadržane u Hrvatskoj. Tina Kosor-Giljević, N1, Zagreb. Kako bi se što uspješnije borila protiv koronavirusa, država je ograničila i neke slobode građana. Primjerice, djelomično je ograničeno kretanje. Sada se želi donijeti zakon po kojem bi se preko signala mobitela nadzirale osobe koje su u samoizolaciji. Budući da je i to ograničavanje slobode, oporba zahtjeva da o tome odluči 2/3 zastupnika. Takvu mogućnost propisuje Ustav, ali otvara pitanje treba li se onda u zemlji proglasiti izvanredno stanje. Zato što mnogi građani krše samoizolaciju, vladajući ih žele nadzirati i to prateći signal njihovih mobitela. Oporba pa i HDZ-ovi partneri traže da se kriteriji po kojima bi se građane pratilo detaljnije propišu. Vidjeli smo amandmane, danas ćemo u toku dana o tome raspraviti i još u vladi o tome. To ne bi bila prva odluka posljednjih tjedana koja je utjecala na slobodu građana jer do sada je već djelomično ograničeno kretanje. SDP je već tražio proglašenje izvanrednog stanja, odnosno da država propiše točno koja su prava i slobode građanima u trenutnoj situaciji privremeno ukinuta. Člankom 17. Ustava Republike Hrvatske Sabor dvotrećinskom većinom može ograničiti pojedine slobode i prava građana Republike Hrvatske. Mi u Klubu zastupnika Hrvatske demokratske zajednice smo o tome razmišljali i razmišljamo, ali držimo da u ovom trenutku Hrvatski sabor temeljem članka 16., 32. i 50. Ustava može donositi zakone. Članak 17. propisuje na koji se način mogu ograničiti prava i slobode građana u slučaju rata ili prirodne nepogode. Piše da takvu odluku u slučaju da Sabor nije u mogućnosti odlučivati donose predsjednik i premijer,
odnosno u slučaju rada Sabora 2/3 zastupnika. A budući da Sabor radi, 2/3 trebaju izglasati i zakon o praćenju osoba u samoizolaciji, kažu iz oporbe. Ne trebamo konzultirati Ustavni sud, da se ovdje očito radi o zadiranju ljudska prava i da zbog toga se ovaj zakon treba donijeti 2/3 većinom. Dakle, mi smo spremni zaista imati niz mjera. Spremni smo i da odluke donosi stožer. Ali nikad kroz to ne treba biti neko kukavičje jaje. Stručnici su podijeljeni. Pa ako su stručnici podijeljeni, ajdemo uzeti onu konzervativnu opciju, dakle 2/3. S time se slaže i MOST, iako kažu da nisu za izvanredno stanje. Mi ne vidimo razlog zbog čega bi se trebala aktivirati članak 17, odnosno izvanredno stanje, budući da sam stožer govori da stvari drže pod kontrolom. Pa bi netko trebao argumentirati zbog čega je potrebno izvanredno stanje. Potrebu ne vidi HNS. To je ono krajnja mjera koja će, ukoliko ne dođe do ovih pozitivnih trendova, morat će se uvesti. Na koji će se način glasati o zakonu o telekomunikacijama trebalo bi se vidjeti idućih dana. Sabor pak ne bi trebao zatvoriti vrata, već raditi do daljnjega. Ana Mlinarić, N1, Zagreb. Potres koji je pogodio u nedjelju glavni grad izazvao je velike materijalne štete. Popis se još izrađuje, no već je sada jasno da će biti potreban veliki novac u pomoć i u sanaciji. Sudjelovat će vlada ili europski partneri, potvrdio je premijer koji je obišao djelatnike Zagrebačke javne vatrogasne postrojbe koji sudjeluju u uklanjanju posljedica potresa i koji su mu pokazujući snimke rekli da bez pomoći građevinara neće moći sanirati štetu. Ipak svi oni koji su računali na neku izdašniju pomoć države i grada ostali su za sada razočarani jer prema zakonu mogu dobiti samo 5% od ukupnog iznosa procijenjene štete. Ministar graditeljstva Predrag Štromar najavio je promjenu zakona koju pripremi. Stradale su nekretnine državne imovine, još se procjenjuje koliko točno njih, a situacija za sad nije loša, pa su novinari resornog ministra Marija Banožića pitali može li se dio tih nekretnina staviti na raspolaganje građanima koji su ostali bez krova nad glavom. Ono što je sada važno da sve službe poduzmu brzo mjere, da se ne samo procjene štete, nego da prije svega građevinski inženjeri, statičari, tu posebno očekujem potporu ministra graditeljstva, svih nadležnih komora, da se maksimalno angažiraju prije svega radi sigurnosti, da vidimo koji su objekti uporabljivi, koji nisu i na taj način da osiguramo dodatna jamstva za sugrađane koji su, nažalost, stradali u ovome potresu. Također, oštećen je i veliki broj institucija od vlade, sabora, brojnih ministarstava. Neki od vas više ne mogu niti raditi u uredima u kojima ste radili do kraja prošloga tjedna. Mislim da ćemo razmjere štete utvrditi tek kroz jedno dulje vrijeme kada sve skupa eksperti uspiju popisati i procijeniti. Mi ćemo sa naše strane kao vlada naravno učiniti napore za saniranje tih šteta, a sukladno procjenama tražit ćemo i potporu naših partnera i prijatelja u okviru Europske unije koje smo obavijestili o ovom potresu koji je pogodio naš glavni grad. Zakon koji će definirati da brže, jednostavnije i efikasnije riješimo stambeno pitanje naših ljudi, naših građana. Kako u Zagrebu, tako moram spomenuti ima i u Krapinsko-Zagorskoj isto posljedica samog potresa. Više od 30 u Gornjoj Stubici objekata nije pogodno za stanovanje u Donjoj Stubici, tako da ćemo objediniti sve. Napravili smo već više od 80% priprema za zakon. Sada komuniciramo i zajedno ćemo sa Građevinskim fakultetom, sa Gradom Zagrebom, sa Ministarstvom kulture evo, ići u tome da završimo taj zakon i da ga čim prije stavimo u proceduru. Vrlo brzo. Mogu reći da nakon što zakon donesemo, da odmah ide program koji donosi vlada. Program pripremamo isto intenzivno sa svim tim dionicima i htjeli bi da sve bude brže, s manje birokracije i što je efikasnije. Hoće li se to mijenjati ili će se ići na pomoć pri izgradnji objekata?
mi već imamo primjere gdje su se baš zakoni donosili za specifične takve situacije kao Dubrovnik najprije 80-ih, pa onda Gunja, tako ćemo i ovdje napraviti. Ja očekujem da će biti sredstava, bit će više izvora i od Europske unije, napravit ćemo konferenciju, imamo posebni fond, država će dati svoj dio, grad Zagreb će dati svoj dio, kad sve objedinimo, ali najprije moramo vidjeti koliko nam treba novaca, treba će nam puno novaca. Navedenih nekretnina, 1416 nekretnina su poslovni prostori, odnosno 744 su stanovi. Tu jednu trećinu koju smo do sada uspjeli obići, uspjeli smo utvrditi za 30 stanova da su sigurni, znači, za stanovanje. Od toga smo 10 opremili i 10 ćemo dopremiti do kraja tjedna i 10 ćemo imati vjerojatno do ponedjeljka spremno, što smo i predložili stožeru za civilnu zaštitu, da nam stvori popis osoba po nekakvim prioritetima koje bi trebali biti dodijeljeni stanovi. Kako se bude izvid vršio na ostatku nekretnina, tada ćemo biti i ta brojka od 30 će biti puno veća. Što se tiče evo, državnih nekretnina i poslovnih prostora i davanja u zakup, što je sa, evo, grad čini mi se nešto poduzima oko tog najma ili smanjenja u ovoj krizi. Ljudi su se našli sa zatvorenim objektima ugostiteljskim. Hoće li država im izići u susret? Mi smo kao ministarstvo dali odgodu na 3 mjeseca i ono što se sada sprema, paket, znači, novih gospodarskih mjera, među kojima će biti i ovaj dio koji se odnosi na državne nekretnine. Oštećene su i brojne škole, doduše nastava se odvija online, no prije ili kasnije učenici će se vratiti u razrede. Ministrici obrazovanja Blaženki Divjak sad je ipak u fokusu školska godina koja će se, kaže, sigurno završiti. Brojčanih ocjena u online nastavi neće biti najmanje do početka travnja, a kako će se provoditi ovogodišnja matura ovisit će o daljem razvoju epidemiološke situacije. Ponovila je ono što je rekla jučer putem Skype-a za N1, da je važno da se opterećenje balansira te da će slijediti nove preporuke za organizaciju nastave na daljinu. Za državnu maturu ima više scenarija, a od subote na RTL-2 kreće novi edukativni program Matura na RTL-2, te će od 9.30 do 11.30 sati svake subote učenici završnih razreda srednje škole ondje se pripremati za državnu maturu. Gledajte, zato što u ovom trenutku imate dvije nesreće, ali ipak je neka mala sreća u nesreći da učenici prvo nisu bili u školama kada je bio potres i drugo da je se online nastava izvodi. I u tom kontekstu mi dajemo potporu i psihološku potporu učenicima i nastavnicima tamo gdje je potrebna, ali i osiguravamo dodatnu opremu ukoliko, primjerice, evo, u Cvjetnom naselju, znači studentskom domu, imamo obitelji s djecom koje su školskog uzrasta. Za njih ćemo, evo, danas popodne još osigurati 20 tableta kako bi, ukoliko nemaju svoje opreme, mogli pratiti nastavu. Hvala vam. Premijer Andrej Plenković putem video veze sudjelovao je na sjednici Europskog vijeća. Redoviti proljetni sastanak na vrhu koji se treba održati danas i sutra u Briselu. Otkazan je naravno zbog krize s koronavirusom. Rasprava će se voditi oko 4 prioriteta: suzbijanja širenja virusa, opskrbe medicinskom opremom, posebice respiratorima i maskama, poticanja istraživanja, posebice na pronalasku cjepiva, te oko socijalno-ekonomskih posljedica. Nekoliko zemalja članica uputilo je predsjedniku Europskog vijeća Charles Michelu pismo u kojem traži da se omogući izdavanje zajedničkih obveznica, takozvanih korona obveznica. Istodobno, predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen održala je govor na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta. To je isto i bilo do neke mjere virtualno jer zastupnika nema, naglašavajući do sad neviđenu krizu, dramatične promjene u svakodnevnom životu i tragedije koje se odvijaju u srcu Europe. Von der Leyen je odala počast muškarcima i ženama koji vode borbu protiv virusa i brinu se za bolesne i najranjivije, te naglasila potrebu za solidarnošću i suosjećanjem te povjerenjem, jedinstvenom i vodstvu u radu institucija Europske unije. This is why I am convinced. Zato sam uvjerena da moramo surađivati bliže nego ikada prije, iako sjedimo razdvojeni kao nikada prije. Moramo paziti jedni na druge, pomoći jedni drugima da ovo prebrodimo, jer jedino se ljubav i suosjećanje šire brže od ovoga virusa. U krizi građani Europe pokazuju snagu ljubavi i suosjećanja. Malim znakovima ljubaznosti, suosjećanja i solidarnosti širimo nadu Europom.
Vrijeme je za vrijeme. Detalje vremenske prognoze ima Dorijan Ribarić. Dobro večer. I danas je bura stvarala najviše problema, posebno pod Velebitom, no temperature su ipak malo porasle. No, još uvijek vlada zimski ugođaj u Gorskome kotaru i Lici, ali i zapadu Slavonije, no ovaj pokrivač ubrzo će se topiti. Naime, današnje naoblačenje s juga kontinenta dio je jednog sredozemnog vrtloga koji osim ove veće količine vlage za sobom povlači i osjetno topli zrak, pa ćemo se već za vikend vratiti u one normalne gabarite za ovo doba godine. U takvim okolnostima prema večeri tijekom iduće noći više oblaka ostaje na Jadranu i na zapadu unutrašnjosti, no povremena kiša očekuje se uglavnom samo u Dalmaciji i na krajnjem jugu. Većinom oblačno će i danju ostati na Jadranu i predlima uz njega, a slabih oborina može tijekom dana još biti i mjestimice u gorskim područjima, posebice u Lici, ali vrlo rijetko. Sunčana razdoblja valja očekivati kao i ovih dana na burovitom sjevernom Jadranu, ali u unutrašnjosti, posebice ovaj put prema istoku gdje će se razvedravati. I sutra počinjemo razmjerno vjetrovito uz sjeveroistočnjak i istočnjak pod Velebitom olujnu buru, no postupno će vjetar slabjeti, a bura u Dalmaciji i okretati na jugo. Najniže temperature je na kopnu uglavnom oko 3-4 stupnja u plusu, a minusi se mogu očekivati još samo u gorskim područjima, uz more između 7 i 10 Celzija. Najviše dnevne temperature osjetno više nego danas. Biće to uglavnom oko 13-14 Celzija lokalno u Dalmaciji, malo više od toga, a niže samo dakle u višem gorju. Za vikend još toplijete posuda sunčana razdoblja, mala je vjerojatno za manje količine kiše još prije podne samo na krajnjem jugu zemlje. Nedjelja još ugodnija i još povoljnija, barem djelomice sunčano, a tek vrlo rijetko u unutrašnjosti može prolazno iz nekog od tih oblaka pasti samo koja kap kiše. Jače na oblačenje s češćom kišom zahvatit će nas u ponedjeljak i to u zapadnim krajevima, no na moru i istoku će još ostajati suho, a uz sjeveroistočni vjetar i jaku buru koja će se proširiti zatim duž cijele obale, činit će se ipak malo svježije. Eto, toliko o vremenu, vidimo se. Eto, bila je to i vremenska prognoza i sve što smo pripremili u večerašnjem dnevniku N1. Hvala vam što ste bili s nama. Ostanite uz naš program, a informacije potražite i na našem portalu n1.info.com, mobilnoj aplikaciji te društvenim mrežama. Hvala vam i želim mogu da nastavak večer uz program N1.